Rudy Viere. Ovi dani u istinu su tužni. 31. obljetnica stradanja Vukovara i okolnih mjesta za cijelu Hrvatsku u istinu je dan sjećanja na žrtve Vukovara. Za mnoge osobito puno jače. Jedna od njih je naša današnja sugovornica Sandra Rapčak-Škomrlj, predsjednica udruge djece poginulih i nestalih branitelja Hrvatske, a u emisiji Ljudi vjere razgovaramo sa Sandrom, s gospođom Sandrom, prije svega kako ona vidi i situaciju danas, s kojim se problemima i izazovima suočava. Gospođo Sandra, evo, spomenuo sam da su ovo uistinu teški dani. Za vas posebno. Tako je, ovo su teški dani. U biti sa početkom jeseni kreću za mene osobno i za mnoge moje prijatelje teški dani. Nekako kažu ljudi jesen je lijepa, međutim nama nije, meni osobno od rujna krene ta neka velika tuga i sve to nekako u studenom posebno se osjeti bez obzira kad je netko izgubio svog člana obitelji. Ali to su dani kad smo povezani više nego inače. Više razumijemo jedni druge, držimo se skupa, potpora smo jedni drugima u svim trenucima, što kaže i u tuzi i u sreći, tako evo i ovi dani. Teški su, puno godine za nama, ta bol nikako ne prolazi i neće nikad ni proći. Jer kad izgubiš člana svoje obitelji i pogotovo ako nisi pronašao njegove posmrtne ostatke, to je nešto što te boli i to je rana koja je stalno otvorena i postaje sve veća i veća. Svakako, vi ste izgubili oca sa 2 godine, vi ste bili stari 2 godine kada je vaš otac nestao na farmi blizu Vukovara. Tako, ja sam imala 2 godine, te 91. 30. rujna otac je otišao iz naše obiteljske kuće na farmu Jakobovac prema Ovčari. Tog dana su zarobili moju obitelj i mene, baka, mama i ja smo bile 2 dana zarobljene u Negoslavcima u logoru, mama je 2 dana silovana, djed je zarobljen u logoru u Begeci u Srbiji, 2 mjeseca je bio tamo, a tata je odveden sa farme Jakobovac i po njega i ostale Hrvate su došli iz Negoslavaca. Pričala sam sa ženom koja je bila u tim trenucima kada su tatu odvodili, rekla mi je da su ga pretukli ispred kuće, na njega obukli uniformu JNA i odveli u smjeru Ovčare, a kasnije iz razgovora sa Srbima samo su mi potvrdili da je ubijen, međutim, evo, nema njegovih posmrtnih ostataka. Da, spomenuli ste da je to osobito teško, da je teško svaki puta kada su bile i forenzika, DNK analize, kada su se našli posmrtni ostaci na nekoj od stratišta oko Vukovara, najveća je ona svakako na Ovčari, gdje je preko 230 ljudi koji su mahom bili ranjenici iz vukovarske bolnice, stradali, ali i mnogi ostali Hrvati, da ste očekivali, nekako bi vam bilo lakše. Pa tako je. Zapravo kad su uslijedili prvi ti poziv za ekshumaciju, to je bilo moje suočavanje sa činjenicom da tata se neće vratiti živ, nego da tražimo njegove posmrtne ostatke. I tih prvih godina, naravno, bila sam i dijete, bilo je teško. Međutim, kasnije, kako godine prolaze, sami poziv ili bilo kakva vijest da su pronađeni neki posmrtni ostaci u meni su budili nadu. I ta nada je bila sve dok nisam negdje u vijestima vidjela da ipak nije riječ o mom ocu, nego o nekom drugom. Teško je to opisati, taj osjećaj, ono i sreće i nade, i na kraju opet dođe do neke tuge, razočarenja, jer evo, nismo pronašli ga.
dođe i do osjećaja ljubomore, što je teško nekome objasniti, kada druge obitelji koje su s tobom dobiju poziv i kada im kažu da su to njihovi najmiliji, a da mog oca i dalje nisu pronašli. Tako da teško je opisati taj osjećaj. Evo, danima, pogotovo zadnjih dana, razmišljam o tome. Ja nemam osjećaj da je moj otac postojao, ja nemam živo sjećanje na njega. I onda neki dan baš sam razmišljala u vožnji, barem da dobijem te kosi, onda bi znala to je moj tata. Ja ovako nemam ništa, nemam groba, nemam sjećanja, jednostavno kao da nikad nije postojao. Svakako, odgojeni ste i kao vjernica i sada vas i ljudski, ali i vjernički pitam. Vi ste u jednom od svojih iskaza rekli da je čin opraštanja, na što se naravno poziva, teško prihvatiti s obzirom na to prvo da s druge strane nema poziva na oproštenje, a drugo je što naravno niste pronašli ni posmrtne ostatke svog oca. Pa tako je, čak mislim za čin oproštenja nije nužno ni pronaći posmrtne ostatke. Ja sam nekoliko navrata razgovarala sa Srbima, to su naši priratni susjedi i nitko od njih u nijednom trenutku nije uopće izrazio kajanje za sve to što su učinili. To je ono najžalosnije. Razgovaraš s njima, oni priznaju da su ubili, ali nema kajanja. Ja bi stvarno nadam se, ljudski se nadam da će jednom proraditi svijest. I po pitanju nestalih osoba da će progovoriti gdje su i da će zatražiti taj oprost, jer koliko bi ja htjela imati snage oprostiti njima, mislim da je njima potreban prije svega taj čin oprosta da bi uopće mogli mirno dočekati smrt jednog dana. Jer bez toga mislim da je teško umrijeti. Imamo svjedočanstva ljudi koji, Srba, koji su znali određene informacije i zvali su nas da to podijele s nama, jer kažu ja ne mogu umrijeti dok to ne kažem. I kada bi onda nama rekli, na miru bi umrli. Tako da mislim da je to nešto više potrebno njima nego nama samima. Ali evo, zahvalna sam što sam se kroz sve ove godine mog odrastanja riješila mržnje koja je bila prisutna nakon mirne reintegracije kada smo se vratili. Kada je bilo tih prvih godina nekako najteže tu suočavanje sa prijeratnim susjedima srpske nacionalnosti i priznala sam, osjećala sam mržnju, ali izborila sam se sama i uz pomoć molitve da taj osjećaj nestane iz mene. I stvarno danas sam od toga oslobođena, ali evo, da li ću moći oprostiti, to ćemo vidjeti. Za sad trenutno još ne mogu. Kada govorimo o praštanju, kada govorimo o nekakvim, možemo reći, i kršćanskim postulatima i krepostima koje su vezani uz vjernički život, onda je to lakše kada govorimo, možemo reći, o nekim običnim ljudskim stvarima, situacijama. Neko nas je možda povrijedio, rekao nam nešto, može biti ta povreda malo i veća, ali kada govorimo o tome da dijete odrasta bez roditelja, bez oca, kada s druge strane, kao što ste spomenuli, i vi ste bili internirani zajedno sa svojom majkom i bakom, gdje je također bilo i nasilje i silovanje. Sve skupa to, možemo reći, svaki dan budi nekako i nekakva pitanja, je li to može učiniti čovjek? Je li taj čovjek uistinu tada imalo i ljudske, ali i kršćanske? Jer s druge strane isto tako govorimo o nekakvim kršćanima koji su bili manje ili više stradanje na tom području, su uistinu bila izvan nekakvog tog vjerničkog promišljanja.
Tako je, to je nešto što zapravo nas sve, mislim, najviše muči, jel? Najveće ratne zločine su činili ljudi s kojima smo mi odrastali. Kada uzmete u obzir da upravo čovjek s kojim smo baka i ja razgovarali u Beogradu vezano za mog oca i moju majku, to je bio naš prvi susjed. On je godište mog strica, moja baka ga je othranila. I onda naravno da u svemu tome postavi se pitanje kako je neko koga je također moja baka odgojila, kako je mogao ubiti tolike ljude iz našeg sela s kojima je odrastao, svoje prijatelje. Znači, ti si od malena s tim osobama bio i šta je onda se dogodilo u tvojoj glavi da si ti jednostavno preko noći postao druga osoba ili ne znam uopće kako nazvati. To je nešto što evo od suđenja koje je bilo 2016. godine razmišljam. Šta je bilo u glavi te osobe da takvo zvjerstvo napravi? Da ubije ljude s kojima je odrastao, a i on sam kada smo ga pitali to nije znao objasniti. Tako da mislim da je to nešto s čim se i oni sami danas nakon ovog protoka vremena isto pitaju i bore, ali evo ne možemo vratiti vrijeme. Kada govorimo o Vukovaru i danima sjećanja na žrtvu Vukovara, onda je to za većinu nas vrijeme druge sredine 11. mjeseca. Evo, svjedoci smo i u vijestima svakodnevno uoči toga obilježavanja, možemo reći, događaja koji su prethodili tom 18. ali i danima nakon toga. Možemo reći, sam taj 18. je bio pad Vukovara, nakon toga su uslijedila ta teška stradanja. Kako ste vi nakon toga proživjeli te dane? Jeste li izašli, kako ste izašli iz ovog okruženja, iz Vukovara? Pa kako sam ranije rekla, mi smo bili 2 dana zarobljeni u Negoslavcima, tako da 1.10. moje obitelji i ostali Hrvati koji su bili zarobljeni, prevezani smo u Srbiju. I mi smo iz Srbije onda otišli u Makedoniju, obzirom da je baka tamo imala brata, tako da smo tamo bili do te prve razmjene logoraša u 12. mjesecu 1991. godine. Tad smo vidjeli da je moj djed razmijenjen, da je izašao iz autobusa u Zagrebu i onda smo se preko Srbije, Bosne i Hercegovine i mi uputili u Zagreb. Tamo se našli s njime i zapravo u Zagrebu proveli i svoje progonstvo. Evo, ponovno se malo vraćamo na ove teme vjere. Sigurno, spomenuli ste i naravno vjernički proživljavate svu tu tragediju. Svaka vaša svakodnevna molitva jest vezana da se ne samo onaj čin gdje je stradao vaš otac, nego i sve ovo što ste ispomenuli, nego i ta muka koju proživljavate i vi, ali i cijela vaša obitelj, nakon toga da se barem ublaži. A tako je, ja normalno kršćanski je da se svaki dan, svaku večer pomoliš, što za svoje bližnje, tako je naravno i za svog oca, ali i za sve ostale nestale osobe. Znate, ja u svojim molitvama ne razdvajam tko je Hrvat, tko je Bošnjak, tko je Srbin. Jer kako je teško meni, tako je teško i tim obiteljima. I htjela bih da svi skupa pronađemo taj mir koji je stvarno nama potreban. Jer netko ko toliko godina traga za svojim najbližim članom obitelji, jedini može razumjeti koja je ta težina, koji teret nosiš sve te godine. I onda u molitvama moliš se Bogu da se riješiš tog tereta. Jer ja stvarno imam osjećaj da ja vučem već 31 godinu neki uteg za sobom. Da ne mogu normalno živjeti ili je to nešto što me muči. Ono što hoću spomenuti i boraveći ovdje u Vukovaru i okolici, da je materijalna obnova, hvala Bogu, uznapredovala. Vukovar je danas prekrasan i obnovljen grad. Malo se vidi onih materijalnih rana, ali one duhovne i u razgovoru s vama vidim da su još uvijek teške i duboke. Jesu, rane su još uvijek teške i duboke, kažem, pogotovo ove dane kada se nekako ljudi i okupe, kada smo skupa u toj boli i mislim da je dovoljno bilo kome ko dođe ovih dana u Vukovar iskreno pogleda nekoga u oči i da će vidjeti koliko je ta rana velika,
da jednostavno nekako tih dana svako pronađe bar 5 minuta za biti sam sa sobom, za jednostavno posvetiti to vrijeme nekoj molitvi, da promatra oko sebe i ljude i grad, i mislim da će osjetiti sve ono što osjećamo mi svih godina i svaki dan našeg života u Vukovaru. Bila je to, poštovani slušatelji, Sandra Rabčak-Škomrlj, predsjednica Udruge djece poginulih i stradalih hrvatskih branitelja, koja nam je govorila o ranama i nečemu s čime i liježe i ustaje svakog dana, kao i mnogi stradalnici ovog Domovinskog rata, brojne žrtve o kojima se zna, ali i mnoge o kojima se i ne zna. Srdečan vam pozdrav, poštovani slušatelji, ovu emisiju Ljudi vjere ostvarili su ton majstorica Jadranka Besednik, te urednik emisije Ivan Dukarić Stubičar. Hvala vam i do slušanja.